Braćo i sestre, veoma je važno rasti u vjeri, biti odgojen u duhu, da bi čovjek mogao se služiti Svetim pismom i citirati ga. Vi znate kako je Sotona, kušajući Isusa, citirao Sveto pismo, ali nije isto njegovo citiranje i pozivanje na Sveto pismo i Isusovo pozivanje s kojim porazuje Sotonu. Što znači biti odgojen u duhu, biti onaj koji raste u vjeri? Pa kad se pođe od početka Svetoga pisma, Kain, Abel, bili ti bio Abel ili Kain? Kod Abrahama, bili ti bio spreman poput njega svog sina jedinca žrtvova za svoga Boga? I onda redom idemo tamo, pa uzmimo one koji su za svoga Boga na žrtvu bili Makabejski sinovi, ako se sjećate, majka Makabejka i njezini sinovi koji su žrtvovani za Boga. Ivan Krstitelj, koji za svoga Boga umire i koji se suprotstavlja Herodu da ne smije radi što radi. I tako redom. To je ono rasti u vjeri. To je ono ispunjati se Božjim duhom, duhom Svetog pisma. To je ono stasati i biti onaj koji Sveto pismo razumije, shvaća, živi, proživljava, a ne samo površinski tumači, razglaba znanstveno ko on nešto pametan i mudar. Nek nas Bog sačuva od te mudrosti, jer to je sotonska mudrost. Mudrost Božje djece da oni rastu u vjeri, da oni poput Abrahama budu spremni za svoga Boga živjeti, svom Bogu žrtve prinositi, da budu poput ne znam kojega velikana Božjega i Svetoga pisma, isto spremni tako raditi posao za Boga svoga. To znači rasti u vjeri. Zašto je ovo potrebno i bitno? Danas postoji jedna opasnost, takozvani sinkretizam. To je neka nova religija, vjera koja se želi nametnuti po cijelom svijetu, gdje bi se i svi religija uzelo ono pozitivno. Bog uopće nije bitan. Bitno je ono što svi ljudi prihvaćaju i to je, sve je Bog stvorio, jedan je Bog, razumije se, a ajmo mi sada izabrati ono što svima odgovara i nema više ni Isa Krista, ni apostola, ni Gospe, ni tamo ne znam ni ja kakvi Buda, ovoga onoga, postoji samo ono, mi smo vaši gospodari. To je taj Sotona današnjega vremena, to je taj sinkretizam, mješavina religija. Pa mi smo u svog Isusa povjerovali. Mi se svog Isusa nipošto ne odričemo. Isus je moj Bog, Isus je moj gospodin. Ja se Isusa ne stidi. I što Isus reče? Uz njega prijanja, pa se neće ni on mene postidjeti. To znači u duhu biti odgojen, to znači u vjeri rasti. Neka nas Bog odgaja za sebe i bili njegova baština. Amen.